Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Volkswagen Polo iz 2019. godine sa 197.000 km. Znači, auto pokreće jedan 6 dizelski motor od 59 kW, odnosno 80 konjskih snaga. Svi servisi su rađeni od prvog dana u ovlaštenom servisu, također zadnji servis je napravljen u 5. mjesecu 2023. Kompletan auto je prigledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, nalazi se u prvom laku, gume na autu su 2019. godina. I što se tiče opreme na prednjem dijelu možemo vidjeti svjetla za maglu. Od oštećenja jedino imamo poklopac motora od kamenčića od autoputa i neka sitna na braniku od parkinga. Na lijevoj strani također aluminijske felge, kočnice su poprilično dobre, također diskovi i pločice sve kompletno uredno, gume 2019. godina. Ovdje vidimo malo udubljenje od parkinga, na lijevoj strani nema nikakvih većih oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, oštećenja imamo na stražnjem braniku, također od parkinga ništa prestrašno. Ostalo je sve više manje uredno, kao i na desnoj strani. Također što sam napomenuo za debljinu laka, kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri mikrone i zaključeno je da je sve u prvom laku. A što se tiče same unutrašnjosti, znači stražnja klupa je preklopna, ispod se nalazi rezervni kotač punih dimenzija, sve u urednom stanju i jako čuvano s obzirom na kilometražu. Što se tiče stražnje klupe, znači sjedala su od tkanine, ovdje imamo Isofix, također sve je poprilično uredno i očuvano. Suvozačevo sjedalo također podesivo po visini, mehanički mjenjač sa 5 brzina, utičnica 12 V, sve u urednom stanju. A vozačev dio također podesivo po visini, isto u odličnom stanju, nigdje nema nikakvih oštećenja. Električni podizači za sva 4 stakla, električno podešavanje retrovizora koji su grijani, automatsko paljenje svjetla, kožni volan, limitator, dodirni ekran, klima uređaj, USB priključak, sve jako čuvano, jako uredno. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati gotovinom u punom iznosu ili putem leasinga. Auto je odličan za grad, a i za neka manja putovanja. Odličan je za neku manju obitelj, nije veliki potrošač, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!